Kraj mene sjedi gospodin Ivić a, iz Mila i Mili koji će nam okratko opisati brand i o brendu, Pa za početak, jel nam možete reći o imenu brenda? Zašto Mila i Mili? A Mila i Mili je brand u okviru naše obiteljske tvrtke Mundus Viridis koji je nastao na inicijativu moje supruge prije 5-6 godina. I kada smo raspravljali o tome da, ne, jer je to neizvjesan posao prilično rizična ne zna se što će biti, kako će e, priča uspjeti onda sam nju pitao jednom našem obiteljskom radu ok a kako bi ste brend zvao a ona rekla ksenija moja supruga se zove ksenija ona sam rekla gledaj, pa nije to baš na za ime brenda ne i onda je ona rekla ti mene ne podržavaš ti mene e, ne shvaćaš i onda je tu bilo malo suza i onda je rekla ok ajde nek se zove mila i Mila bio sam gor. To zvuči super. A što znači Mila i Mila? E, moja supruga, ja smo, mi, se, mi smo u braku 37 godina, a zajedno smo 43 godine. I od kad se mi znamo, e, iz nekog nejasnog razloga, naši nadimci su, kako se među zovemo Mila i Mila. Ona je Mila, ja sam Mila. Onda nije bez razloga. I onda, I onda je, onda je iz toga, dakle, naših nadimaka, iz našeg odnosa, iz braka, iz naše bračne ljubavi je zapravo nastao taj brend. A vidim da po proizvodima koji su izloženi, da vam je priroda neka glavna inspiracija, pa jedno možete opisan kratko o inspiraciji i na koji način odabirate koje, koje proizvode proizvodite? A, naša art direktorica je moja supruga, naša art direktorica je prodvizajerica Maša Ukmanović i moja supruga, oni su odgovorni za taj kreativni dio posla, a ukupna priča našeg brenda uz ovaj naš bračni i osobni odnos moje supruge i mene se je u svoje uporište i izvorište nalazi u prirodi i održivosti. Od dakle, održivost je vrlo važna sastavnica, gotovo bi su svi reći baza našeg brenda i našega ukupnog posla i to puno prije nego što je danas postala must have. Svi o tome Naravno. govore ali dakle nama je to u našoj biti. E, slijed proizvodnog procesa i razvojnog procesa proizvoda kreće od prirode. Maša je našla inspiraciju u istinu u prirodi, a naš, recimo, naš, o, naš naj, ja se reći, najljepši proizvod, a to je Bloom Icon, on je, dakle, kao cvijet. E, naš naši drugi proizvod imaju sličnu, sličnu inspiraciju a filozofija organizacije posle e, sažeta u jednoj jednostavnoj rečenici da sve što, dakle, sve što mi radimo na kraju e, je rađeno na način da nema nikakvog lošeg utjecaja na okoliš da pače obrlo. Znači, mi imamo proizvodni proces koji je započeva sa pilanom, e, sa te, tehničkim, tehničkom proizvoda, e, najbolju robu koristimo za namještaj, e, postoje naši drugi proizvod, ljepljene ploče, pelet briket i nema nijednog dijela drveta koji nije iskorišten u tehnološkom proizvodnom procesu. Dakle, nema ono što bi se reklo neka, kao nekada otpada ili smeša. Dakle, sve je korisno upotrebljeno, a mi smo onda nadali još jedan dio koji je, je uistinu netipičan. A mi smo krenuli praviti park koji se zove Mila i Milji sa idejom da svaki naš kupac, da u njegovo ime zasadimo drvo. I to drvo dobije ime po našem kupcu. Želeći zapravo pokazati i proširiti krug ljudi koji razmišljaju o državosti života na zemlji. Tako da naš kupac nije samo kupac, nego mi od našeg kupca želimo stvoriti nekoga ko pripada tom krugu koji će širiti ideju očuvanja okoliša, prirode i u jedne realne bitke da se očuva život na zemlji, jer život na zemlji stoji istinski ugrož. Eto, mislim da ste zapravo sve sami rekli i da se ne trebam pitati više. Puno vam